U Sisačko-moslavačkoj županiji uskoro će se početi graditi jedan od najvećih kompleksa za proizvodnju i preradu pilećeg mesa u Europskoj uniji. Tko će ga graditi i zašto baš ondje? Tko je za, a tko protiv? Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Plodove zemlje, emisiju o poljoprivredi. Sigurno ste već čuli o velikom projektu izgradnje peradarskih farmi u Sisačko-moslavačkoj županiji. O projektu se govori već godinama, ali pravih, sveobuhvatnih informacija o tome gdje će se, kad i što graditi nije bilo. Investicija je teška više stotina, možda čak i milijardu eura i to je sigurno najveće ulaganje u hrvatsku poljoprivredu ikad. Novac u taj veliki projekt ulažu dva ukrajinska investitora. Što taj projekt znači za Sisačko-moslavačku županiju? Koliko će se mesa proizvoditi na farmama? Hoće li meso završiti na domaćem ili na stranom tržištu? Koliko će tvornice i farme zapošljavati ljudi? Je li tehnologija sigurna po okoliš? Ima u ovoj priči puno onih koji su protiv, koji ne žele tako veliku investiciju u svom dvorištu, u svojoj općini, u svojoj blizini. Puno je pitanja i u sljedećih 40 minuta čućete sve strane koje o tom doista najvećem projektu u hrvatskoj poljoprivredi imaju što reći. Nama je jasno da to nije krenulo od lokalne inicijative, to je krenulo negdje od ozgora. Najviše me brine netransparentnost vezana za izgradnju tih projekata koji jesu. Sami investitori su planirali u Lekeniku raditi klaonicu, ali pošto nemamo kanalizaciju, ja sam im rekao da za to ne postoje preduvjeti. Mi planirali početi izgradnju u kraju 23. godine, sad planiram u početku 25. Government support is very important and as I know government ready to support. Projekt koji će zaposliti 2 do 2,5 tisuće radnika ne može biti nego strateški za našu državu, odnosno za poljoprivredu Lijepe naše. Javnost mora sudjelovati kod donošenja takvih odluka, da mora reći svoj stav, jer ako investicije nisu prihvaćene od ljudi, onda one neće imati previše smisla. O izgradnji peradarskih farmi u Sisačko-moslavačkoj županiji javnost je počela doznavati još u vrijeme korone, no projekt je tada nestao iz vidokruga i na njega smo pomalo zaboravili. I to sve donedavno, kad su jedinice lokalne samouprave počele mijenjati prostorne planove za gradnju budućih farmi, klaonica i prateće industrije. U igri su dva ukrajinska investitora. Oleksij Ševčenko je predsjednik uprave jedne od njih, Premium Chicken Company. U posao proizvodnje piletine u Hrvatskoj tvrtka je, kaže, ušla promišljeno i vrlo ozbiljno. Prvi najveći projekt koji mi radimo, to proizvodnja mesa brojlera kapacitetom 150.000 ton godišnje, to globalni takav projekt. Sad mi radimo prvu fazu na 100.000 ton. Ukupni trošak 570 milijuna. Sad, da bi vam bilo jasnije koliko je tih 150.000 tona piletine, to je doista puno, čak dvostruko više od proizvodnje svih peradara na svim farmama u Hrvatskoj u godini dana. Put je dug, ali Ševčenko kaže da je trasa od ove makete do pravih farmi već jasna i isprojektirana u planovima tvrtke. Tu mi vidim jedno iz dio našeg projekta, to tvornica po proizvodnji stočne hrane, koje imam tam garaže za vozila. Ova zona koja je rekao što tu imam zona prijema žitarice poslije farmerov, od lokalnih proizvođača sušare i dorađivanja. Ovo silose i tu imam takož proizvodnju stočne hrane. Tu bit će zaposlena preliminarno tam 350 ljudi u ovoj parceli. Sljedeća parcela, to naša tipska jedna iz 12 parcel po peradarnikov, koji ima 24 peradarnika. Tu imam neke sanitarne barijere, čišćenja i tu ključno što treba pokazati, tu imam mjesta za vodu od kiša, oborinsku vodu, ali nema mjesta za gnojeva, to što svi bojaca. To je u našem projektu, to što je još rekao, sve gnojevo nakon toho kako uzeli picaka, odmah ide na fermentaciju.
Investicija Premium Chicken Company, kaže Ševčenko, najveće ulaganje ikad u poljoprivredu u Hrvatskoj, ali trenutačno i najveće ulaganje u neki poljoprivredni projekt u Europskoj uniji. Tvrtka je već kupila 350 hektara zemlje, otprilike 90% zemlje koliko je treba. Ševčenko kaže da kupuju isključivo privatnu zemlju. Ja mislim to je dobro zbog toga što mi razvijamo poljoprivredu i mi kupujemo tu zemlju koja u 90% nitko ne koristao poslije rata. To je 30 godina, tam samo imamo dreva, nešto sve poraslo, mi to čistimo i tamo planiramo izgraditi. I sad уже počeli dobivati prve građevinske dozvole. Do kraja godine mi planiramo finalizirati projektiranje. Mi dobili svi priključka tam od HEP-a, po vodi, po svim po svej energani. I sad уже u fazi kad finalizirali podajemo svi dokumente na dobivanje građevinske dozvole. Isto u Sisačko-moslavačkoj županiji mi imamo projekte po solarnoj elektrani. Sad na finalnoj stadiji imam projekt na 10 MW, još planiram razvijati do 100 MW po satu ti projekte. Ista županija, ali drugi investitor. MHP je također ukrajinska tvrtka s 32.000 zaposlenika u 70 zemalja svijeta. Prva je u Europi, a 8. po veličini tvrtka za proizvodnju i distribuciju mesa peradi u svijetu. Snimke koje vidite su iz njihove ukrajinske tvornice. Već posluju u Hrvatskoj otkad su prije 6 godina kupili Pipo Čakovec. No Oleksij Bezugli kaže da tu ne misle stati. We are a very sustainable company regarding ESG standards. It means environmental, social, government standards, and we are very responsible on it. And also today we are looking at Croatia like a very important market and very important place for us. We have already some experience. It's approximately 5 years with investments and in Perutnina Ptuj company, and we operate here quite well. And also we are looking for new opportunities. Prvi projekt na kojemu rade je, kaže Bezugli, tvornica za proizvodnju hrane za kućne ljubimce u Zlatar Bistrici, nedaleko od Zagreba. Tvornica bi trebala proizvoditi 20.000 tona hrane za ljubimce. Drugi, još veći projekt su peradarske farme. No prema Bezugliju, taj projekt, tu ideju još uvijek razrađuju. We have a project. We are going to start some project in Sisak region, but the problem is that we are like in considering phase. We are considering phase of development this project, and we are still develop it. And we don't know exactly which size it will be. We don't know exactly which components will be inside this project, because now we have negotiations with financial institutions, and it all also depends how regarding these negotiations. Trebaju li domaći peradari zbog tih velikih investicija biti zabrinuti? Koliko bi nove farme, ako i kada, trebale proizvoditi pilećeg mesa, još uvijek se ne zna. Dražen Čurila je predsjednik odbora za peradarstvo Hrvatske poljoprivredne komore. I sam je peradar, ne proizvodi meso, već jaja, ali zabrinut je, kaže. U Hrvatskoj svake godine uzgojimo oko 48 milijuna pilića ili 90% potreba domaćeg tržišta. Pa mi u odboru za peradarstvo nismo baš skloni tome da se nekakve mega farme grade u Hrvatskoj, dok imamo hrvatsko peradarstvo koje tu egzistira već desetljećima, puni proračun Republike Hrvatske, i peradari su malo razočarani što netko sad dolazi izvana i dobiva neke povoljnije uvjete koji njima nisu bili dostupni, pa da im bude velika konkurencija. Mi imamo strategiju prodaja, globalnu neku strategiju prodaja dugotrajnu. I na hrvatskom tržištu mi planiramo prodati od 10 do 15% mesa. Koje bi za kupce, smatra Ševčenko, trebalo biti jeftinije. Nije korektno to recite koliko biti će. Ja mislim što sigurno što biti će smanjenja cene zbog nove konkurencije, zbog ulaza na tržište s naše strane, i drugi dobavljači moraju na to reagirati. I ja uvijek reću što u ovoj situaciji najveći profit dobit će finalni potrošač
samo ljudi koji to kupuju. And you know, it's very difficult to discuss and very difficult to describe if you don't know exactly what it will be. So now we're in projecting phase. We make some parts of the project, and also it depends on your government, Croatian government, how it will be supported also as well. And so we are in negotiation phase. Prema dostupnim informacijama Ministarstva poljoprivrede, tvrtka MHP bi realizirala svoj projekt na području grada Petrinje, Martinske Vesi, Popovače, Velike Ludine, grada Novske, odnosno općine Sunja. Dakle, u ovom trenutku ishode se okolišne dozvole vezano za lokaciju Petrinja, Popovača, odnosno Velika Ludina. Radi se o investiciji vrijednoj oko 450 milijuna eura, zapošljavanje na razini 2 do 2,5 tisuće radnika i sve se zasniva na potpunom novom suvremenom uzgoju, poštivajući sve standarde kvalitete koje vrijede na razini Europske unije, odnosno globalno, vezano za sigurnost i kvalitetu hrane i vodeći se konceptom održivog razvoja. Mr. Kosiuk, Yuri Kosiuk, owner of our company, who is the biggest shareholder in our company, he had a visit and he had a meeting with Prime Minister, and they discussed opportunities to invest. And they discussed several directions, and they discussed pet food business like one of the direction, and also they discussed this poultry project as a direction. Projekt koji će povećati našu samodostatnost, ali i izvozni karakter u proizvodnji peradi. Projekt koji će realizirati da smanjimo izvozni karakter sirovine, u ovom slučaju žitarica, uljarica, po nižoj cijeni u inozemstvo, već da ta sirovina bude na ovaj način više puta oplođena kroz peradarsku proizvodnju i projekt koji će zaposliti 2 do 2,5 tisuće radnika ne može biti nego strateški za našu državu, odnosno za poljoprivredu Lijepe naše. Moj osobni stav i stav ministarstva je u svakom slučaju da mi trebamo prihvaćati investicije, ali ne investicije prihvaćati pod svaku cijenu, s obzirom na da je Hrvatska 90% samodostatna u proizvodnji peradi. Ja sam u svakom slučaju za zaštitu domaćih proizvođača, potpore domaćim proizvođačima da s ti 90% dignu na 100%, ali u svakom slučaju mi smo zemlja koja je članica Europske unije, ne možemo i ne trebamo braniti nikom investicije, ali ja bih prije svega, s obzirom na tolika ulaganja od milijardu eura, se zapitao odakle ti ljudi dolaze, vidjeti podrijetlo tog novca, mada oni govore da je to proizvodnja za tržište EU, u svakom slučaju treba biti oprezan. 2023. godine u Hrvatskoj je povećana bilanca proizvodnje jednodnevnih pilića za tov za 2%, pa i ukupna proizvodnja mesa peradi povećana u tom postotku. Uvoz mesa peradi prošle godine u Hrvatskoj bio veći za 16%, potrošnja mesa povećana je za 10%, ali je zbog nesrazmjera uvoza i izvoza samodostatnost smanjena za oko 8%. 2023. je samodostatnost bila oko 81%, što je pad samodostatnosti mesa peradi za 10% u odnosu na 2012. godinu. U sektoru proizvodnje pilećeg mesa kontinuirano egzistira siva zona s obzirom na disproporciju između procjene ukupnog klanja pilića u odnosu na bilancu registriranog klanja u 30 klaonica pilića u Republici Hrvatskoj. A baš ljudi s terena pitaju gdje će sve te velike farme kupovati žitarice, suncokret i soju, dakle svu hranu potrebnu za ishranu pilića. Hoće li je kupovati od domaćih ljudi ili će ukrajinski investitori žitarice dovoziti iz svoje domicilne zemlje, jer su žitarice sigurno jeftinije nego u Hrvatskoj. Mi orijentirani na dobivanje hrane od domaćih proizvođača i domaćih farmera. I zbog toga mi тут imamo maketa, mi radimo odmah što mi možemo kupovati od proizvođača žitarice, kukuruza, dorađivati i sušiti sve. Imam sušaru, imam silosi, što bi mi mogli kupiti od finalnih dobavljača. Ako bi mi bili orijentirani na kupnju, to što svi reći tam iz Ukrajine, iz drugih držav, to mi bi ne radili jako veliki i skupi kompleks
kad mi možemo to dorađivati od proizvođača, od farmera, od svih. I tu je potreban snažan gospodarski impuls kroz ovakve ili slične projekte koji će omogućiti ne samo zapošljavanje, već i iskoristivost kapaciteta i Sisačko-moslavačke i susjednih županije. Tu prije svega mislim na ratarske površine, odnosno ovakav projekt bi angažirao 50.000 hektara ratarskih površina, uključujući i žitarice i uljarice. Ratari su nas kontaktirali i oni su rekli da su zabrinuti iz dosadašnjeg iskustva pritiska ukrajinske pšenice na naše tržište, što znači onda ovakva velika proizvodnja, da li će to značiti jednu propulzivnost za naš ratarski sektor ili će biti baš suprotno, da će se dogoditi uvoz jeftine ukrajinske pšenice. We don't know how we can build this business in which directions. But as I know also they have some resources of farms and farming sector here in this region, in Sisak region, and also I believe that we can work and support also local farmers and invest in local farmers and develop them. Evo, to je ta zemlja gdje bi trebalo nešto biti. A što točno Ivica Horžić ne zna, iako je predsjednik općinskog vijeća Sunje. Vijeće je bez pravih informacija, pa je zato kaže prije mjesec dana i odbilo načelnikov prijedlog prema kojemu se zemlja u Sunji trebala dati za peradarske projekte. Kao predsjednik općinskog vijeća dobio sam žurno da se stavi točka na dnevni red. Stavio sam je od načelnika, akt, gdje mi kao vijećnici nismo dobili točno objašnjenje šta i zašto, odnosno pismo namjere nismo vidjeli, pa nam je onda nešto ukratko načelnik objasnio, tu će biti farme, tu će biti ovako onak. I referent za poljoprivredu je pokušao objasniti, no međutim u 2 navrata, kako sam radio općinska vijeća, dolazile su razne oprečna izvješća i od strane općine, od strane djelatnika, od strane zamjenika načelnika srpske nacionalne manjine i mislim da vijećnici, pa i ja sam koji sam nekad bio peradar, nisam mogao donijeti kvalitetnu odluku. Horžić je malo pomalo doznao da bi se u Sunji trebala graditi peradarska farma. Informacije su, kaže, bile proturječne, da se od projekta odustaje pa da će se farma graditi na jednoj pa na drugoj lokaciji. Puno je tog nejasno, kaže, pa je većina vijećnika stoga i dignula ruke protiv. Dakle, ovdje sam ponio da ne bi nešto izmislio i da me ne bi poslije koštalo kao predsjednika vijeća politički. Sam ponio akt na temelju čega je općinski načelnik nama zatražio kako su zainteresirani Perutnina Ptuj koja je u vlasništvu Ukrajinaca i da je to s namjerom da uđu u zakup državnog zemljišta te da bi izgradili peradarnik. To je taj akt. I o tome ste trebali glasati? O tome smo trebali glasati. Evo. To što se puno toga ne zna smeta i Juricu Lukšića, jednog od većih sunjskih poljoprivrednika. Nije vijećnik, ali prema onome što je čuo, zemlja na kojoj se nešto treba graditi je upravo državna zemlja koju sad obrađuje. Od 1993. godine sam u zakupu tog zemljišta, takozvano Bečko, onda posle premenovano u Bečko Zvono. Od 1993. smo nas 5-6 OPG-ova se vrtimo tu koji obrađujemo tu zemlju, uredno plaćamo, mali smo OPG-ovci, tu živimo, tu stvaramo, tu smo ostali i protiv toga sam da neko dobije osim domaćeg stanovništva, znači domaći OPG-ovi koji tu žive na ovom području. Ja sam čak zahtijevao da se napravi jedna tematska sjednica, da nekoga se pozove iz ministarstva. Nama je jasno da to nije krenulo od lokalne inicijative, to je krenulo negdje od ozgora i htjeli smo da se ta informacija nama vijećnicima odobri, da pače, svi smo suglasni ako je za dobrobit općine Sunja da se to i da. No međutim, to je najkvalitetnija zemlja naša, drenirana zemlja i ta zemlja da se da nekome da bude, ajmo reći, to se spominjalo u kuloarima, za umjetni gnoj. Da se gnoj tu doveze, da se reciklira i takve stvari, to nama ne treba. Govorili su svoje vremena da bi trebao biti perajdnjak neki, onda na kraju da ne bi bio perajdnjak, nego da bi se tu navodno proizvodila kukuruza i tako. Šta točno bi se tu radilo i koja je svrha toga, a da se ne pita lokalno stanovništvo, čudno mi je malo to. Malo mi je to čudno. Da, u Sunji je drugi slučaj, to je zona vezano za stambeno
naselje koje nikad nije izgrađeno i onda je općina htjela to prenamijeniti u građevinsko zemljište. Dakle, jedinice lokalne samouprave na svojem predstavničkom tijelu, odnosno vijeću, izglasavaju ono u kom smjeru žele da se njihova općina razvija. To je njihovo pravo i to treba poštivati. Za poštivanje prava i pregovore su i ukrajinski investitori. Nisu, kažu, došli kako bi išli protiv naših zakona, naprotiv. I njima je, kažu, u interesu dobra suradnja s lokalnim stanovništvom. Kooperacija із малими добавлячами – то найбільше, що може бути. І то дігне полjoprivredu у цілій Županiji. Isto ми radili sastanke i s gradonačelnikami, i s udruga po zapošljavanju, sa svima i mi vidimo toj potencijal u ovoj Županiji. All money which we earn here, we all money reinvested here in Slovenia, in Croatia, in Bosnia, in Serbia, in all these countries. We reinvested money, and so we didn't take money from local businesses, from local companies, and this from this. So this is also interesting topic, as I think. Informacije o najvećem ulaganju u hrvatsku poljoprivredu javnosti su, kao što smo čuli, poprilično nepoznate. Zanimljivo je i kako su taj najveći projekt odbili komentirati u Sisačko-moslavačkoj županiji. Čudno, jer projekt koji u županiji devastiranoj potresom potencijalno zapošljava na tisuće ljudi, te kako bi za čelne ljude županije bio validan i politički koristan. No o izgradnji peradarskih farmi ipak se 2 puta u posljednja 2 mjeseca razgovaralo ovdje na saborskom odboru za poljoprivredu. Ono što nas brine, što je ovo sad već drugi slučaj, imali smo prvo slučaj Lekenika, sad imamo slučaj Ludine, gdje lokalna vlast uopće sa građanima o tom ne komunicira, nije ih ništa pitala, nije im dala povratnu informaciju. Pa vas ja evo molim, ako vi imate informaciju, kakva je to investicija planirana u Sisačko-moslavačkoj županiji, u kojim gradovima i općinama i što je investitor do sad poduzeo i zbog čega se ne komunicira sa javnošću, jer ja mislim da je to ozbiljan problem. Što se tiče samog projekta, on će biti sveobuhvatno definiran, planira se na taj način izvesti, dakle osim izgradnje peradarnika, radi se o izgradnji klaonice i izgradnji tvornice stočne hrane. Dakle, taj projekt se 90% fokusira na izvoznu komponentu, 50% tržište Velike Britanije, znači nije Europska unija, a ostali 50% Europska unija. Ako je to tako kao što vi govorite, onda ne vidim razlog zašto se informacije ne adresiraju, nisu dostupne javno, nego se sve ovako odvija doslovce. Ali nije Ministarstvo poljoprivrede glasnogovornik tvrtke Pipo Čakovec, tako da u ovom trenutku mi smo podijelili s vama samo informacije koje imamo. Tvrtka je odgovorna za svoj način komunikacije prema vani i sa jedinicama lokalne samouprave koje su, dakle, samo mjesto svake investicije. Znate li vi šta o tim projektima? Pa ne, mi smo kao odbor za peradarstvo bili kod bivše ministrice na sastanku gdje nam je rečeno da nikad nikakav službeni kontakt ministarstvo nije imalo sa tim investitorima i to je sve što mi službeno znamo, a sve ostalo znamo iz medija. Prije koliko je to vremena bilo? Pa to je bilo negdje u 11. mjesecu prošle godine. I od tada do danas u stvari nekih pravih informacija o tome što bi se trebalo raditi nemate? Pa ne, nikad nismo mi nikakve službene informacije dobili iz ministarstva, sve što znamo isključivo iz medija. Ne iz medija, nego 2 dana prije javne rasprave o izgradnji klaonice u njihovu mjestu doznali su i stanovnici Velike Ludine i pobunili se. Njih 1100 potpisalo je peticiju i bar zasad se u Ludini od projekta odustalo. Mještani su pomoć zatražili i od predsjednice saborskog odbora. A isto tako su izrazili zabrinutost zbog izuzetno velikih kapaciteta koji se navode u studiji, koji podrazumijevaju 225.000 komada pilića dnevno koji bi se u toj klaonici obrađivali, ali i gradnja kafilerije koja se po prvi put spominje, a koja ima kapacitet 141 tonu dnevno. Pa po meni uvijek, ako se nešto gradi na području nekakve općine i grada, ja bih slušao stanovnike i stanovnici se moraju slušati. Ako je načelnik općine
sam reterirao na tu temu, onda govori to da su ljudi na neki način bili u pravu. Naravno, to je ogromna investicija i naravno mijenja tu i uvjete života, od zaštite okoliša, od sad svih stvari, da o tome ne govorimo, ali kažem, treba uvažiti ljude koji žive u Hrvatskoj. Vidjeli smo da se i u drugim zemljama pribojavaju tog projekta, vidjeli smo Francuze, vidimo Austrijance, Njemce, da cijela Europska unija zazire pomalo od toga jer velika je to konkurencija, a znamo da Ukrajina i sada na tržište Europske unije izvozi robu koju proizvodi po nekim drugim uvjetima, znači mi imamo puno strože uvjete u Europskoj uniji nego što oni imaju i teško je tome konkurirati. We are looking for Croatia like a hub for production and for export, because any additional amount of production of chicken, we are looking like that we can export from this region, and we can develop Croatia as exporter in the European Union. And from our side, it's quite good region regarding logistic side, regarding ecological side, and also regarding people and local communities. I Lekenik je općina zanimljiva investitorima. Načelnik Ivica Perović kaže kako u općini još uvijek važu koje sve prednosti donose nove farme i prateći objekti za razvoj općine i život ovdašnjih ljudi, no kaže da projekt načelno podržava. Što se tiče prijedloga, ima prijedloga znači za izgradnju tvornice stočne hrane u poslovnoj zoni koja je formirana prije nekih 15 godina i koja je bila jedna tvrtka koja je još uvijek tamo, ali su trenutno Ukrajinci tamo planiraju tvornicu stočne hrane. Ona je u samu željezničku prugu, što je naravno isto tako prednost, ima željeznički kolosijek. Planiraju izgradnju jednog piličarnika, nazovimo ga tako, ili proizvodnog pogona za proizvodnju pilića i izgradnju inkubatora. Za sada je investitor, kaže Perović, zatražio izmjenu prostornog plana općine za izgradnju peradarnika u naselju Pelajići nedaleko od Brežana Lekeničkih. U Pelajićima nitko ne živi, u građevinskoj je zoni i Perović vjeruje da s dozvolom za taj objekt ne bi trebalo biti problema, jednako kao i za gradnju peradarskog inkubatora. Trenutno je u fazi procedura, vijeće se još nije moglo niti se očitovalo, ono je samo pokrenulo postupak izmjene prostornog plana. Trenutno je donesen bio zaključak da nije potrebno raditi stratešku procjenu utjecaja na okoliš za izradu prostornog plana i dalje se nastavlja procedura, bit će sad javno izlaganje gdje će svi mještani moći reći svoje primjedbe, prijedloge i stavove. Zato i postoje alati koje nije izmislila Hrvatska, nego su oni uobičajeni u svim drugim državama koje podrazumijevaju da javnost mora sudjelovati kod donošenja takvih odluka, da mora reći svoj stav. A mnogi su i protiv. Inicijativa građana Brežana Lekeničkih protiv gradnje je prikupila 315 potpisa. Za Ivanku Cesarić puno je tog nejasno. Investitori već 2 godine kupuju privatnu zemlju, općini šalju pisma namjere, a mještani o tome malo znaju. Za Ivanku je briga o okolišu najvažnija. Mogu reći samo jednu misao koja mi se stalno ponavlja. Ekološki ćemo uništiti prirodu. Demografski, za daleku budućnost, učinit ćemo nešto što neće biti za ovo područje dobro. Ne mislim, nisam protiv dolazaka, imigracije su neminovne i to je činjenica. Ali moramo i mi početi promišljati o našoj demografskoj slici. Vukomeričke Gorice su blagodat i pluća Zagreba i ne bi ih smjeli devastirati na taj način. Mi smo udaljeni 700 metara od rijeke Kupe. Ona je u smjeru istoka. Mještani Letovanića nisu informirani da se na ovoj lokaciji planira izgraditi farma sa kapacitetom 500 milijuna pilića u jednom ciklusu proizvodnje. I to je u mjestu koje je visoko valorizirano, koje ima zaštićenu jezgru, koje ima nekoliko kvalitetnih kulturnih manifestacija, u mjestu koje koje ima zapravo sasvim drugi tempo razvoja. Ja pokušavam u općini Lekenik zamisliti ogromnu tvornicu stočne hrane. Nedaleko nje zgradu za 250 stanova, znači 800 do 1000 stanovnika. Nedaleko Poljana Lekenička, ogromna valjonica pilića. Palajići, velika farma pilića.
Iza toga bit će pogon biomase, ne znam točno gdje. Vjerojatno će biti spalionica, budući da je u neposrednoj blizini. A tu su sad još neke parcele koje nisu raspoređene i ako se desi ova investicija, oni će se samo proširiti. Kako će ovo područje izgledati budućim generacijama, bojim se, ne dobro. Nas, stanovnike općine Lekenik, smeta to što ne znamo ove izmjene prostornog plana, točke koje se tamo nalaze, koja je to zgrada koja ima jak utjecaj na okoliš. Tamo piše da se sa 200 metara smanjuje na 150 metara. Koji su to uvjeti za farmu pilića sa više od 130.000 komada, znači koliki je maksimum broj tih pilića, infrastruktura koja će biti opterećena tim, tako da su to neka od glavnih pitanja gdje, kako i zašto će biti ta izmjena prostornog plana za koju je izdana i odluka od strane načelnika da nije potrebna strateška procjena utjecaja na okoliš. Globalna strategija naše firme to vezana iz ESG i maksimalno poštovanje ekoloških svakih zakonov i direktiv Evropske unije. I mi ne koncentrirani u jednoj lokaciji. Nas nema nikakve koncentracije, mi jako raštirkani po cijeloj županiji, udaljeni zbog dvóch razlogov. Prvo je glavni razlog utjecaj na ekološku mrežu i drugi razlog to je biološka sigurnost. Naš dobavljač opreme tamo iz Italije sad ima takvi farmere koje ne u centru, u gradu ili u selu i tam u 20 metara nema nikakvog mirisa što tam nešto imate. To je ključno to što svi boje sa nekoj hrpe gnojiva, ali mi to ne radimo. Mi radimo sad modernu tehnologiju. No ekološka sigurnost brine i Lucu Gašpar Šako, vijećnicu u Županiji Sisačko-moslavačkoj. Zabrinuta je zbog tajnovitosti donošenja odluka. Ništa ne možete saznati od nadležnih ako idemo od gradova, općina, županije, ministarstva. Sve to obavljeno velom tajne i naravno da se javlja velika sumnja, a tu je i naša vodoopskrba jer mi nemamo dostatnost u županiji pitke vode za lokalno stanovništvo i ni u jednom tom gradu i općini nema odvodnje sa pročišćivačem. Otpadnu vodu mi imam vlastni pročistač do razine kvalitetu kao u rijeke, ali još što osigurate sebe, mi to ispuštam u Sisak pročistač Siska. To jest mi imamo tam nekoliko stupnjeva pročišćaja i finalne pročišćavanje i finalne mi ispuštam u Sisak pročistača, poslije toliko ide u Savu. I don't see any fears which can be for some local companies or local communities. It's always good, and also we have closed cycles in our production, so we don't have waste. It's all things like regarding laws, environmental conditions, environmental assessments. In Croatia, I think you even cannot make some bad things because it's European Union. Nove tvornice u Velikoj Ludini trebale bi zaposliti oko 1200 radnika. U Ludini ih nema toliko, pa mještani strahuju da će u tvornicama raditi strani radnici. Isto to uz brojne ekološke nedoumice brine i stanovnike Lekenika. Inicijativa građana Brežana Lekeničkih koji su se naravno ja priključila s obzirom da me taj problem muči već 3. godinu. Pisali su na sve institucije, načelniku također, i kažu mi da se na niti jedan upit nije očitovao. Ne, nije to točno. Odgovoreno je znači na predstavku krajem 8. mjeseca je odgovoreno njima na predstavku koju su oni tražili oko izrade prostornog plana koji je u tijeku, tako da evo, to nije točna informacija. Mi smo to, odnosno ovlaštena tvrtka koja radi prostorni plan je njima odgovorila. A isto tako odgovorila i dio javnopravnih tijela koje su oni tražili mišljenje. Trebaju svi
načelnici, gradonačelnici komunicirati kako ovaj projekt, tako i druge projekte. Da bi građani dobili jasnu sliku i pune informacije o svakom projektu. Ne treba tajiti informacije moraju biti svima dostupne na način da se prezentira sve ono što se ishodi kroz dobivanje dozvola, znači koji standardi se poštuju i što može kao krajnji rezultat biti dobrobit za ukupnu zajednicu. Mještani u peticiji upozoravaju i na to da općina za velike farme i prateće objekte nema potrebnu infrastrukturu. Zna to i načelnik Perović. Za takvu proizvodnju bi trebala izgradnja jedne velike trafostanice, 110 kV minimalno trafostanice, koje mi trenutno nemamo, ali isto tako i izgradnja plina koji je došao samo do Siska, ali nije došao do Lekenika. Evo, to su minimalni oni preduvjeti, ali da ne kažem i ceste, recimo ta lokacija koju sam spomenuo gdje je predloženo, koja se nalazi u samoj šumi, odnosno okružena je šumom, jer to je bilo građevinsko područje, nema adekvatne prometnice, tako da evo, ima tu niz zahvata koje bi trebalo napraviti da dođe do toga. A u svojim planovima tvrtka Premium Chicken Company bi u Lekenik dovela plin i pojačala elektroenergetsku mrežu. Između prednosti modernizacije i s druge strane straha od nepoznatog među ljudima prevladava ipak ovo drugo. Da, gledajte, dakle, činjenica je da ako se gradi takvo jedno postrojenje, potrebna je dakle nekakva infrastruktura, dakle, da bi se uopće moglo izvesti takvo nešto, jel? Dakle, treba postojati neka voda, a u krajnjem slučaju treba postojati kako će se taj otpad, dakle, koji nastaje u toj tvornici, kuda će se s njim, jel? Da li to znači da on završava u Kupi, da li on završava u nekim drugim podzemnim vodama koje ponovno se slijevaju u Kupu? Ono što ja mislim i što sam siguran, da će se kod izgradnje bilo takvih objekata morati raditi studija utjecaja na okoliš, koja će pokazati, znači, što takav objekt znači za okoliš, za naše okruženje i da li je takav objekt moguće uopće graditi u našem, da tako kažem, okruženju. I koliko vidim, današnje tehnologije su otišle toliko daleko da, evo, nadam se da ne bi trebalo tu biti nikakvih problema oko zaštite okoliša. Naravno da nam je to interes da zaštitimo naš okoliš. Naša glavna lokacija u Sisku, prerada mesa, i tam negdje blizu Siska isto mi imamo fermentaciju, planiramo imati sad fermentaciju koja je jako udaljena od svih i to zatvorena fermentacija. To je glavni rizik koje svi imali tam za termina Jugoslavije, to kad ti imaš farmu i pored farme ti imaš tako veliku hrpu gnojeva koji ima jako nedobri miris u radijusu 2-3 km. Kod nas nema takvo ništa. Farme, kad mi uzeli pilića iz farme, odmah za jedan dan me uzimam svi gnojevo i ide na proces fermentacije. To je proces zatvoreni, tam specijalne bakterije prerađivuju. To sad najmoderna tehnologija u svijetu. Prema dostupnim podacima obje tvrtke zaposlile bi oko 6.000 radnika. Sad, hoće li to biti domaći ili strani radnici, ljudi ne znaju. Jako teško će naći takav broj radno sposobnih ljudi koji će se s tim htjeti baviti i raditi na nekoj farmi. A ne znam, gledajte, danas je to sve visoko industrializirane farme, radio sam i sam i u praksama tim, tu u takvim farmama i ne treba puno ljudi i 1 do 2 čovjeka najviše tako da će tu neko puno ljudi raditi, to me nema ni priče. Šta će oni raditi? To je danas sve odrađuje tehnika, tehnologija visoka i što manje ljudi, to je bolje i manji stres za životinju, tako da to ne pije vodu. Mi toliku radnu snagu nemamo, mi nemamo veterinare, mi nemamo toliki poljoprivredni i stočarski stručni kadar, a kamoli radnike. Znači mi opet ćemo uvoziti jeftinu radnu snagu. Otkud ta radna snaga? Netransparentnost, što ništa ne možete saznati od nadležnih, ako idemo od gradova, općina, županije, ministarstva. Sve to obavljeno velom tajne. Mi sad izgradili neki apart hotel, izgradnju za mladih zaposlenika koji nakon fakulteta tam žele doći ili iz druge županije žele doći i raditi tamo. I to naša običajna praksa na svih projektah takvih. Mi uvijek radimo prijevoz i u terminu kad ti radiš, to još mi damo besplatno hranu.
I to sve dobre uvjete za to što radite i ne vidimo tom problem. Ako se ovdje radi, a govorimo o velikim količinama, o industrijskom konceptu poljoprivrede, onda je to u potpunoj suprotnosti sa konceptom poljoprivrede koji dominira u Hrvatskoj, a to su obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Još dodatno jedan segment je vrlo važan. Dakle, mi smo degradirali naša tla. Dakle, i mi smo određenim mjerama u našem strateškom planu omogućili da se organski gnoj više koristi, i za to se dobiva i određena potpora. U ovom slučaju, dakle, pileći gnoj koji znamo da je najbogatiji, će se proizvoditi i omogućit će, dakle, određenu vraćanje plodnosti tala koje su degradirane. Znamo da, evo, u pojedinim općinama, na pojedinim regijama, kroz monokulturu, da je pH tla pao na 3, dakle, izuzetno degradirana tla imamo. Dakle, to je još jedna dodatna komponenta kroz ovu stočarsku peradarsku proizvodnju, da podignemo razinu organske gnojidbe koja nam je preko važna. A ljudima je teško bez pravih informacija znati što im donose tako veliki projekti. A mnogi koji o tome odlučuju, pa čak i oni koji su za, poput vijećnika u Sunji, nisu htjeli stati pred kamerom. Ja sam ih osobno pojedine zvao da dođu i da nam budu tu suport, s obzirom da smo imali žestoku raspravu na vijeću nekoliko puta, no međutim ni odgovora nisam dobio. Temeljno pitanje je zbog čega se te informacije ne dostavljaju i zašto se stječe dojam da se nešto sakriva, jer nema nikakvog razloga da se u jednom demokratskom društvu nešto sakriva. Žao mi je, ali mi nezadovoljni tim tempom koji idemo, samo izgubili plus minus godinu sad u tijeku projekta. Već je za mene bilo čudno za Ministarstvo poljoprivrede, za prošlu ministricu, što ne željeli s nami raditi ni sastanke i mi ne možemo tam napraviti zamjenu zemlje. Tam nam treba bilo zamijeniti 2 hektara na našoj zemlji. Mi državi nudili 2,5 hektara, samo 2 hektara, щоб iskoristiti tu parcelu. Ali ne dobili odbijenicu. I to bilo za nas jako čudno. Sad poslali ponovo, to zahtjevalo, zato gubimo puno vremena svakim male gluposti za to. U nekim zemljama gdje ste radili prije, koliko je to bilo brže? 2 puta brže. Ja sam prvi za to ako ja vidim pismo namjere, ako ja vidim dobru namjeru za tu zemlju. Istog časa kao predsjednik vijeća, a i mogu bi lobirati na ostale vijećnike da odobrimo to. To uopće nije sporno. Ali nemojte mi nešto navlačiti što ne znam što se dela. Da, naravno. Podržao bi to. A kad bi to bila neka kooperacija, gdje bi bilo to zaokruženo, da ratari o tome sudjeluju, da kooperanti drže neku manju proizvodnju kod sebe, da je to negdje rascijepljeno, da nije to sve na jednom prostoru, radi ptičje gripe, radi svega, pa onda naravno da bi takav projekt podržali, da svi od toga imaju koristi, a ne samo mala grupa ljudi. Vidimo ozbiljnost u njihovom postupanju, to je ono što mi je bitno u ovom trenutku, ali teško da mogu sad dati nekakvu ocjenu 1 od 10, ali mislim da ozbiljno pristupaju i mislim da je to dosta ozbiljan projekat, ali isto tako i financijski zahtjevan. For this reason we decided to look at Croatia like a strategic hub for this region, strategic hub for MHP, and develop this strategic hub from Croatia. And our enthusiasm is because we have some support from your government, we have support from our representatives here from Ukraine, our diplomacy, and also we have very good team here. Pa mi nismo protiv gospodarskog napretka i razvitka naše općine, županije i svega, ali da to bude transparentno. Na našem području ima dosta ekoloških proizvođača, poljoprivrednih koji su mali OPG-ovi, veliki OPG-ovi i mislim da dođe li do tako nekakvog, jer ovdje neće biti neki mali incident ako se dogodi, nego bi onda mogao biti jedan veliki ekološki incident koji bi mogao imati posljedice ne samo za poljoprivredu, nego i za stanovništvo naše općine i županije. Pa naravno, za sve dobre stvari koje će se odvijati u Hrvatskoj bi dignuo ruke, pogotovo kada su u pitanju nova ulaganja i povećanje na kraju krajeva i same poljoprivredne proizvodnje, ali uz uvjet da hrvatski proizvođači ne budu oštećeni. Zbog toga što vjerujemo u potencijal Hrvatske,
sigurni što realizirujem taj projekt. Ljudi su ti koji pitaju i ljudima treba dati odgovor i u tom smislu pozivam i lokalnu samoupravu i investitore da odu na teren, da građanima pruže informaciju i da se građanima omogući da mogu informirano donositi odluke, reći da ili ne za takve investicije.